Hrvatsko vijeće obrane je prvo stalo u obranu suvereniteta Bosne i Hercegovine, svoga naroda i svojih domova. Povijesna je činjenica ako se gleda istina, a to pokazuju svi relevantni dokumenti iz tog vremena, kaže zapovjednik Jajačke brigade Hrvatskog vijeća obrane Ivo Šimunović. Brigade koja je zajedno sa drugim postrojbama Hrvatskog vijeća obrane prva ušla u oslobođeno Jajce 13. rujna 1995. Kad su se stvorile pretpostavke u zajedničkoj operaciji oslobađanja prostora po zapovjedi u operaciji Maestral, iako je trebalo da zajedno sudjelujemo u oslobađanju Jajca, po Splitskom sporazumu desnom stranom Vrbasa su trebale napredovati i ići ka Jajcu postrojbe armije BiH, a lijevom stranom Vrbasa HVO i Hrvatska vojska. Nažalost, mi kao pripadnici Hrvatskog vijeća obrane držimo. Danas je armija i u toj vojnoj operaciji izdala. Oni se nisu makli ni metra. Jajce je oslobođeno 13. rujna. Oni su tek 14. ušli u Donji Vakuf. Tek kad je Donji Vakuf bio u okruženju, kad su srpske snage bile prisiljene na povlačenje, oni su, tako reći, ušli u prazan prostor. I da danas neko govori kako je oslobodio Jajce mimo Hrvatskog vijeća obrane, mimo Hrvata, to je čista neistina. Mi moramo o tome govoriti. Mi zato imamo i argumente i dokumente. Nije više vrijeme režima kako je bilo u bivšoj Jugoslaviji, pa da se ne smije govoriti istina. I istina o stradanju Hrvata i doprinosu Hrvata u Domovinskog rata, stoga možemo biti ponosni, ali pozivam i sve druge da glasno govore istinu. Istina je na našoj strani. Svima onima koji žele iskriviti povijest, umanjiti značaj pripadnika Hrvatskog vijeća obrane u obrani Bosne i Hercegovine, hrvatski branitelji poručuju. Naravno da se želi umanjiti, jer su meni već neki zapovjednici njihovi znali reći kad sam se sa njima sretao u Sarajevu, budući da sam danas umirovljeni časnik HVO-a, znali reći meni se HVO ne sviđa. Međutim, neće da priznaju da je HVO imao preko 90.000 vojnika, dobro organizirani, slabo opremljeno, moram priznati slabo opremljeno, ako je to sudit prema nama, jel, neki su vjerojatno imali dovoljno opreme, međutim sudit prema nama, mi smo bili slabo opremljeni, slabo naoružani. Da nije bilo HVO-a, vjerojatno ne bi bilo ni Bosne i Hercegovine. Nama se stalno spočitava, a evo, i to se i nastavlja dalje, da se omalovaži sve ono što je HVO napravio. Ali točno se zna šta je HVO držao i točno se zna šta je HVO radio i koliko je bio organizator unutar Poredice za ove prostore Bosne i Hercegovine, a najviše Hrvatske prostore. Upravo kroz različite obljetnice na kojima se obilježavaju značajni datumi iz proteklog rata, kažu, potrebno je svaki put podsjećati na istinu i nju prenositi na mlade naraštaje da se ne zaboravi, kako povijest ne bi drugi pisali.